Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal. Glumica Jagmur Juksel nedavno je dospjela na naslovnice emotivnom objavom na društvenim mrežama. U dirljivoj izjavi Juksel je spomenula svog bivšeg dečka Barisa Baktaša i njegovu suprugu Gulum Baktaš, rekavši on živi ono o čemu smo sanjali zajedno s tom ženom. On je te snove prvo sanjao sa mnom, dajući srceparajuće priznanje. Izjave mlade glumice brzo su izazvale pomutnju u tabloidnom tisku. Dugo se šuškalo o romansi između Barisa Baktaša i Jagmur Juksel, s tvrdnjama da je intimnost koja je započela u seriji u kojoj su glumili brzo postala stvarnost. Međutim, veza para misteriozno je završila, a Baris Baktaš se ubrzo nakon toga oženio sa Gulum Baktaš. Kada su nedavno tabloidi objavili vijest o dolasku bebe Barisa i Gulum, Jagmur Juksel nije oklijevala prekinuti šutnju. Slavni glumac je kroz suze progovorio tijekom prenosa uživo na svom Instagram računu. Snovi koje smo zajedno stvorili, imena o kojima smo razgovarali, kuća koju smo planirali, sada živi s tom ženom. Srceparajuće je biti tako brzo zaboravljen. Osjećam njezinu sreću, ne na televiziji, već u vlastitom srcu, jer sam ja nekoć bila dio te sreće. Hiljade poruka podrške prepravile su društvene mreže nakon izjave Jagmur Juksel. Njeni prijatelji ponuli su moralnu podršku komentirajući stvari poput ovo se događa kada sve ide kako treba. Karma ispunjava sve i tvoje svjetlo jednostavno sja. U međuvremenu Baris Baktaš i njegova supruga Gulum Baktaš još nisu izdali službenu izjavu. Međutim, prema procurenim informacijama iz bliskog kruga para tvrdi se da je Baris Baktaš bio duboko pogođen izjavama Jagmur Juksel i uznemiren time kako su ti događaji zasjenili njihove osobne živote. Iako je u svijetu zabave uobičajeno da glumci koji često surađuju na projektima budu i u središtu pozornosti, Jagmur Juksel na otvorenost smatrana je izvanrednom. Zanimljivo je kako će ovi događaj utjecati na nadolazeće serije slavnog glumca. Jagmur Juksel zaključila je svoju izjavu riječima: neke su stvari za mene završile, ali moje srce ostaje isto, samo je malo slomljenije. Ove iskrene riječi brzo su postale jedna od najrazgovaranijih tema dana, kako na društvenim mrežama, tako i u tabloidima. Hvala vam što ste pogledali moj video zapis.